Dobrodošli na kanal Moje turske serije. Nastavljamo uzbudljivu sagu dalekog grada, gdje su ljubav, izdaja i borba za istinu jače nego ikad. Pred vama su prepričane epizode od 16. do 20. 5 novih poglavlja koja donose velike životne odluke, šokantna priznanja, žestoku borbu između srca i razuma i dolazak likova iz prošlosti koji će sve preokrenuti. Pripremite se za lavinu emocija, jer u dalekom gradu niko ne izlazi neozlijeđen, a svaka odluka ima svoju cijenu. 16. epizoda ljubomora, izdaja i opasne odluke. Alijina iznenadna spoznaja o odnosu između Džihana i Mine izaziva veliku krizu. Iako pokušava prikriti ljubomoru, sve je više povrijeđena i zbunjena. Sadakat koristi trenutak Alijine ljutnje na Džihana i predlaže joj razvod, ubjeđujući je da je došlo vrijeme da konačno donese odluku za sebe, a ne za tuđe interese. Dok Alija koleba između vlastitih osjećanja i očekivanja Sadakat, Kaja planira brak sa Zerin, što pokreće pravu lavinu problema i nesreće za cijelu porodicu. Alijina odluka da ostane uz Džihana i prati Zerin i Kaju vodi je ravno u opasnost. Riskira sve zbog ljubavi, nesvjesna da time uvlači i Šahina u još veći mrak. Istovremeno, Džihan je prinuđen pregovarati sa protivničkom stranom kako bi spriječio novi krvavi sukob. Alija, koja ne može prihvatiti istinu o Mine, zapinje između ljubomore i mržnje, počinje sumnjati u sebe, ali i donosi iznenadnu odluku, a šta će Džihan učiniti kada sazna za njenu namjeru? 17. epizoda. Papiri koji mogu promijeniti sudbinu. Za Aliju, potpisivanje papira za razvod nije tako lako kako je zamišljala. Džihan, povrijeđen i bijesan, odbija da popusti. Alija je zarobljena između želje za slobodom i nemogućnosti da raskine vezu s čovjekom kojeg još uvijek voli. Kada shvati da neće moći natjerati Džihana na razvod, Alija dobija neočekivanu pomoć. Džihan, saznavši za to, gubi kontrolu, ljubomora i bijes preuzimaju njegove odluke, dok Alija pokušava ostati snažna. U međuvremenu, Zerin je rastrzana između osjećaja krivnje što je Šahin nepravedno završio u zatvoru i svoje ljubavi prema Demiru. Da bi oslobodila Sahina, Zerin pristaje na brak sa Demirom, ali postoji tajna koju Demir mora saznati prije vjenčanja. Kada Demir otkrije istinu, mora odlučiti hoće li ipak spasiti Šahina i oženiti Zerin ili će započeti novi rat zbog boli koju osjeća. Alina i Džihanova borba za vlastitu sudbinu vodi ih u iscrpljenost, ali hoće li ovo biti njihov kraj ili prilika za novi početak, gdje konačno priznaju koliko su povezani? 18. epizoda ranjena srca i istine iz prošlosti. Nakon burnog ročišta za razvod, tenzija između Alije i Džihana samo raste. Oboje izbjegavaju priznati svoje prave osjećaje, ali povrijeđenost izbija na površinu. Nare pokušava spriječiti Demira da iskoristi Zerin za osvetu nad Džihanovom porodicom, ali ne uspijeva, što dodatno komplikuje odnose. Kaja skriva Zerininu vjeridbu s Demirom od ostatka porodice, što izaziva raskol između braće. Džihan, pokušavajući pružiti zaštitu Nare, oslobađa je tereta prošlosti, dok Alijin i Džihanov nerazriješeni razvod ima sve veće posljedice. Mine, opijena ljubomorom, odlučuje uništiti Aliju, otkriva joj mračnu tajnu iz Džihanove prošlosti, koja bi mogla zauvijek promijeniti način na koji Alija gleda na njega. Alija, shvativši da i Boran zna istinu, kreće sama u potragu za odgovorima. Otkriće do kojeg dolazi navodi je do Džihanove dugo skrivane ispovijesti, ali nakon što čuje sve, hoće li ikada više moći voljeti Džihana ili će ga zauvijek ostaviti u prošlosti. 19. epizoda. Povratak duhova i stari računi. Alija je duboko razočarana jer Džihan skriva Merijem, ženu koju je nekad volio. Džihan, nesposoban da se suoči s osjećajima prema Aliji, stalno ističe Merijem kako bi prikrio vlastitu ranjivost. Nare, vidjevši koliko Džihan bježi od istine, pokušava ga uvjeriti da je njegova prava ljubav zapravo Alija, a ne Merijem. Kaja ne može podnijeti što Zerin želi da se uda za Demira, te odlazi u Demirovu vilu tražiti odgovore.
Demir, shvativši Kainu bol, odlučuje osvetiti se, ali Kaja ne dozvoljava da ga Demir koristi za svoje ciljeve. Kaja i Džihan udružuju snage kako bi natjerali Demira da plati za svoja djela. U međuvremenu Ur, vođen mržnjom prema Džihanu, otkriva Aliji istinu o Boranu. Alija počinje strahovati za budućnost svog djeteta, a iz prošlosti se pojavljuje osoba čiji dolazak budi njene najdublje, odavno potisnute strahove. 20. epizoda. Povratak majke i nove prijetnje. Alija misli da je njena majka Fikrije došla zbog Džihanove moći, ali Fikrije skriva prave razloge svog dolaska. Cijelo vrijeme Alija osjeća da njena majka nosi još dublju, ličnu priču i povod za povratak. Džihan pokušava shvatiti šta Alija skriva iza svojih naglih promjena raspoloženja, ali Alija dijeli s njim samo dijelove onoga što joj je majka učinila u prošlosti. Da bi olakšao Alijine boli, Džihan Fikrije daje kartu za odlazak, nadajući se da će tako spasiti Aliju. No, Fikrije mu tada otkriva pravi razlog svog dolaska i jasno daje do znanja da ne planira otići lako, najavljujući nove oluje za cijelu porodicu. Ovih 5 epizoda donose lavinu novih sukoba, emotivnih priznanja, povratak likova iz prošlosti i odluke koje će zauvijek obilježiti živote Alije, Džihana i svih oko njih. Ko će izaći kao pobjednik, a ko će biti primoran da plati cijenu svojih izbora? Ako vas je ova drama zaintrigirala, ostavite komentar, lajkajte video i pretplatite se na kanal Moje turske serije, jer uskoro stižu još veće tajne i neizvjesni obrti.